Život u Dedincu se najčešće meri rečju nema. Pa nemamo školu, nemamo puta, nemamo prodavnice. Nemamo ništa, decu nosimo preko rijeke kad je veliki snijeg, kad je velika voda. U Dedincu mnogo toga nema, ali dece i mladih ljudi još uvijek ima. Imamo jedno 10 mladića koji su sebi odabrali život ovdje. Šta je tebe zadržalo ovdje u Dedincu? Pa želja za selom i za poljoprivredom.